U obiteljskoj stranci vjeruju da je obitelj temelj za društvo i njegovo funkcioniranje. Stoga svoj program baziraju na očuvanju obitelji, to jest braka između muškarca i žene i njihove djece. No vrlo je bitna i šira obitelj bez koje nema zajedništva. Tu su baka i djedovi, tete, ujaci, svi oni služe tome, da se naš hrvatski narod kroz sve ovo vrijeme očuvao i sačuvao kroz generacije i kroz očuvanje uže i šire obitelji želimo u stvari pokazati skrb i za djecu, ali i za one starije i nemoćne. I ovi blagdani koji nam predstoje upravo su blagdani prije svega obitelji, predstavljaju zajedništvo i na taj način želimo u Europskom parlamentu promovirati Hrvatsku kao suverenu i kao državu koja štiti obitelj. Uz bračnu zajednicu obiteljska stranka štiti i hrvatska nacionalna blaga. Ni pod koju cijenu ne žele dati rijeka, mora, jezera, šume, planine, otoke, ceste, jer to pripada hrvatskom narodu, a ne velikim europskim ili svjetskim korporacijama. Drugi stup su nacionalne vrijednosti, odnosno hrvatski nacionalni interesi koje ćemo mi promovirati tamo. Dakle, i to očekujemo da će i drugi narodi isto tako vratiti se zapravo svom izvornom nacionalnom suverenitetu i samo na takvim temeljima se može graditi jedna normalna Europa koja razvija svoje narode i koja se vraća svojim korijenima, svojim prvenstveno kršćanskim korijenima. Obiteljska stranka kaže da žena ima pravo biti i supruga i majka, ali žele i da se vrednuje uloga supruga, oca, hranitelja i branitelja domovine. Ističu ljudski život počinje začećem, a namjerni pobačaj zločin je protiv čovječnosti.